Evo nas nazad, Tihomire, donosimo uznemirujuće snimke, pa molimo one mlađe, mekanijeg srca i tvrđe stolice da istrpe. Kako doznajemo sa terena, Miro Kovač još uvijek uz vikuje ajmo, ajmo, pobjeda, ajmo, ajmo, na Splitskoj rivi. Pa pogledamo snimku. Bravo! Da, pobjeda, pobjeda! Andrej, dođi! Pobjeda! Da, pobjeda! Miro Kovač je dao zavjet kako se neće prestati derati dok nije ubačen i zadnji glasački listić, kako bi stranka dobro prošla na izborima. Ovo je već četvrti dan i u središnjici HDZ-a se nadaju kako će dolaskom DIP-ovih rezultata Kovač napokon prestati. Bolničari i doktori čekaju u pripravnosti, a i urednici Guinnessove knjige rekorda tvrde da je već oborio rekord u najdužem neprekidnom sramoćenju. Kao što kaže narod, čega se pametan srami? Ministra vanjskih poslova. Nazad na tebe, Tihomire.